na inicijativu i Mosta i predsjednika gospodina Bože Petrova, kao Domovinski pokret odlučili smo se priključiti njihovoj inicijativi i dati punu potporu u nastojanjima prikupljanja potpisa kako bi se održao pomenuti referendum. Doista trebamo i moramo komunicirati da vlast u Hrvatskoj uporno i godinama zazire od ljudi i bježi od izražavanja narodne volje na referendumima kroz pragove koji su najviši u Europi, zapravo koji Hrvatima i hrvatskom narodu, građanima Republike Hrvatske, onemogućavaju izražavanje neposredne volje putem referenduma. Apsolutno, dakle, uvijek za opće mišljenje, uvijek za ravnopravnu znanstvenu utemeljenu debatu koja se ovim putem pokušava spriječiti, ali preko inicijative koju Most ovim putem plasira, a mi evo svim svojim resursima ćemo je podržati, jesmo da se svako pitanje, a kamoli ovako važno pitanje koje se tiče ljudskih života, koje se tiče COVID-19 i pandemije, da mora biti apsolutno, da mora biti otvoreni svi kanali u javnom prostoru, u medijskom prostoru za raspravu, bilo ona znanstvene razine ili naprosto ulične razine, da ljudi mogu razmjenjivati informacije. Protiv smo terora, da se slušaju samo jedni, da se svi drugi proglašavaju marginalcima, da ih se šuta u stranu, da im se dijele otkazi, da im se prijeti zatvaranjima, jer to je naprosto nešto što se kosi sa demokratskim standardima i mislimo da hrvatski narod i hrvatska država zaslužuje puno bolje. I sigurni smo da kroz ovakav jedan pristup, zajednički pristup, demokratski otvoren pristup, možemo daleko više postići.